Još podano nekako i mogu bi sakriti bez zamjerke Bogu. Al po noći kada sve utiša, od sićanja san na oči neće. Ej, kakve san, konje imo, konje bile, konje vrane, konje bile, konje vrane i žerave razigrane. Konje bile, konje vrane i žerave razigrane. Ispred grada Požege pozdravljam gospodina Marija Pilona, zamjenika gradonačelnika, i gospodina Vedrana Neferovića, gradonačelnika grada Požege. Poštovane dame i gospodo, uvaženi zamjeniče ministra, saborski zastupnici, kolega načelniče, sve vas srdačno pozdravljam i ove vrijedne uzgajivače konja koji očuvaju tradiciju uzgoja i na ovoj izložbi već nekoliko godina prezentiraju što znači ljubav prema konjima, što znači znanje i sposobnost da na ovakav način prezentiraju sve ono vrijedno što Hrvatska ima. Ja vam od srca kao i organizatoru želim danas ugodan boravak u gradu Požegi, puno uspjeha onima koji se natječu i da u još većem broju iduće godine posjete Požegu i odazovu se ovoj vašoj priredbi. Hvala vam lijepo. Zatim molim gospodina, pozdravljam te, gospodina Marijana Cesarika, primarijusa doktora, zamjenika ministra zdravlja. Evo, kad god ga vidimo, nama je isto osmijeh na ustama. Podržava nas od naše skupštine, rijetki su trenuci da nije podržao svojom prisutnošću i svojim mogućnostima rad naše udruge, pa mu zahvaljujem i dajem riječ. Hvala vam lijepo, upravo tako, na svakoj dosadašnjoj manifestaciju koju ste organizirali, ja sam bio, pa bez obzira na virozu koju imam, za razliku od mog kolege Zorana Vasića, ja sam odlučio doći jer ovo nisam želio propustiti. Ja vas sam uvijek podržavao i hvalio i smatram da ste najbolja udruga u Požeško-slavonskoj županiji, jer u istinu ste i uz mala sredstva koje ste u zadnje dvije godine dobili ostvarili puno. No, na zadnjoj skupštini koju ste imali, moram priznati da sam bio razočaran jer sam bio jedini dužnosnik koji sam nazočio. I tada sam čuo razočaravajuće činjenice. 2009. godine vaša udruga je dobila 60.000 kuna zajedno s investicijama, 2010. 32.000, 2011. 27.000, 2012. isto tako, 2013. 20.000, a 14. i 15. samo 1.000 kuna, uz naznaku da bi još išlo smanjenje za 25%, znači dobit ćete svega 750 kuna. Ja upozoravam sve da su udruge biseri lokalne zajednice, biseri društva, i na udrugama se ne smije štediti. Udrugama se mora uvijek pomagati jer udruge pomažu nas. Udruge su dio nas. I zato vam kažem da i kada ponovno dođemo na vlast, mi ćemo vam sve ovo kompenzirati. Mi ćemo vam sve vratiti i dobit ćete još puno više. Hvala vam. Evo, hvala gospodinu Marijanu Cesariku, primarijusu doktoru, na podršci na svim ovim riječima i ovoj dugogodišnjoj suradnji. I evo, sad ću iskoristiti još priliku, malo ćemo se osvrnuti unazad, znači pozdravio bih gospodina Vjekoslava Posarića, čisto kao predsjednika koji je dugi niz godina bio predsjednik Središnjeg saveza udruge uzgajivača, i mislim da je zaslužio da mu odamo na neki način, da spomenemo taj njegov rad i trud u samom priznanju pasmine, onim kritičnim trenucima kad je trebalo sačuvati hrvatskog hladnokrvnjaka, kad se mislilo da bi možda ta pasmina ne bi trebala, da nije, da ne postoji. On je tu zdušno podmetnuo sebe, ali u principu ne riječima, nego imao taj uzgoj u staji, imao je šta braniti. Evo, hvala mu na tih 10 godina, ja mislim da je 10 godina bio predsjednik Saveza Središnjeg. I mislim da jednom,
kako bi to rekli, jednom u brizi uvijek, cijeli dok je god živi, ja mislim da će on se brinuti za središnji savez i neće ga, neće moći postati imun na njega, na taj rad. Evo pa samo kratko da nam kaže, izmamio sam ga, on je rekao da neće govoriti, ali uspio sam ga namamiti, ispričam. Lijepo, hvala. Gledajte, svake godine kad god mogu dođem ovdje, jer to je jedna udruga koja je bila najmanja i ona je evo prerasla već sad u veće udruge i to treba čestitati i predsjednikima, ali treba čestitati i bivšoj vlasti koja joj to omogućila. Ne bi bilo ni ovih, znam kad smo to radili, ni ovi nastrešnica, ništa tu ne bi bilo, golo polje kako je bilo prije, da nije bilo u vlasti ljudi koji to su smatrali da razumiju čovjeka, da razumiju uzgojivača šta njemu treba za njegov daljnji život. Sad bih pozdravio saborske zastupnike naše koji su svake godine smo tu, već dosta godina već smo znanci dobri, jer im je to u krvi da dođeju na vaš poziv i da vidiju šta se radi kod vas u udrugu. Ne bih htjel dugo vas zabavljati, nego vam čestitam na radu i svima drugima vašim uzgajivačima i da što duže budete postojali. A financija kad dođeju na vlast, oni koji razumiju, onda ćete i vi biti bolji. Hvala lijepo. Evo, hvala. Nisam mogao da se ne osvrnem na dosadašnji rad i trud. Evo i na samom kraju pozdravljam gospodina Zdravka Ronka, saborskog zastupnika. Dajemo riječ i molim ga da, kad nam se obrati, proglasi otvorenje ove naše manifestacije Zlatne grive, Zlatne doline. Hvala lijepo. Poštovani predsjedniče udruge, poštovani predsjedniče saveza, gospodine Postariću, kolega saborski zastupnik, zamjeniče ministra, uvaženi poštovani konjogojci, gospođe i gospodo, evo zahvaljujem se i ove godine na vašem pozivu. Iskreno mi je drago što sam danas s vama i srdačno vas pozdravljam. Netko je danas spomenuo ovdje poticaj. Pa evo, danas sam čitao u medijima za konje koji su vojni, povijesni konji gidrani s ovog našeg posavskog prostora, kako su ugroženi i kako im Europa daje po 500 eura poticaja. U Mađarskoj ih je svega 300, u Hrvatskoj negdje oko 60, što samo znači da je ta vrsta ugrožena. Danas je ugrožena ta vrsta, sutra bi mogla biti ugrožena vrsta hladokrvnjaka, preko sutra posavaca, ali evo upravo zahvaljujući vašem radu, vašem entuzijazmu, posebno vašoj ljubavi, to se, vjerujem, neće dogoditi. Niste trošili vrijeme uzalud, odricali ste se, ne pitali koliko to košta i svu svoju ljubav unijeli upravo u ove i za ove plemenite životinje. Mogu samo reći da ste imali i da ćete uvijek imati moju podršku. Želim reći da vam se zahvaljujem što ste mi pružili priliku da vam mogu biti ta podrška. Vjerujem da će to doći, da će ta prepoznatljivost vašeg entuzijazma, vaše ljubavi, doći i do onih glava koji bi željeli tu ljubav u vama zatrti. I upravo sa tom vjerom, sa tom željom, evo, ja ću proglasiti ovu manifestaciju i otvoreno. Hvala vam lijepo. Evo, zahvaljujemo gospodinu Zdravku Ronku.